gledate proračun grada Bjelovara, najbolji, najveći ikad u povijesti samoga našega grada. Nikad nismo imali veći od ovog. Po prvi puta se on mjeri i u eurima, ali što se tiče kuna, da još ostanemo malo ove godine kad su kune u pitanju, 385 milijuna i 900 tisuća kuna i 51 milijun eura. Dakle, najveći proračun ikad u povijesti grada. Sad, naravno, ćete odmah pitati zašto je to tako, zbog čega, kako tako veliki proračun. Prvo, nama prihodi stvarno jako dobro rastu, dakle, izvorni prihodi su i ove godine bili dosta veliki, naravno, bili su i rashodi, ali prihodi su prihodne strane, s obzirom da grad Bjelovar je najveći hrvatski grad bez prireza, a prirez znamo i sami da je prije, kad je bio mali proračun, je brojio iznosi negdje oko 12 milijuna kuna. Možemo misliti koliko bi prirez danas bio, ali ne treba se na to vraćati jer mi i dalje mislimo da možda ne bi bio ovako veliki proračun s druge strane. Tako da, grad Bjelovar snažnim koracima ide prema naprijed. 386 milijuna kuna, otprilike koliko je proračun za sljedeću godinu, je, kao što sam i rekao, najveći u povijesti i on će u sljedećoj godini značiti ubrzani razvoj grada. Osobno, ono što mi je još zanimljivo, da još uvijek nisam siguran da li će to biti kraj. Reću vam zašto, zato što se upravo ovaj tjedan i sljedeći tjedan odlučuje o još nekim projektima u nadležnim ministarstvima za koje iščekujemo dobre pozitivne vijesti i tiču se obnove određenih naših objekata vezano za potres, jer smo ih prijavili da su, što i jesu, oštećeni. I postoji mogućnost da će neki od tih isto tako objekata biti odobreni. Druga investicija koja će se naći u proračunu za sljedeću godinu, od vrtića, gradnje vrtića na sjeveru grada koji smo već rekli da nam je odobren, do obnove Sokolane, obnove starog zatvora za koju smo već i napomenuli da su nam isto projekti odobreni, do primjerice završetka sortirnice kompostane, projekata koji su teški oba dva, negdje oko 60 milijuna kuna. S druge strane imamo završetak korza, naravno imamo i sve one redovne stvari koje se svake godine događaju u našem gradu što se tiče održavanja, gradnje novih cesta. Nešto što će biti zanimljivo građanima, mi ćemo jedan strateški isto tako projekt raditi sljedeće godine, a to je izlaz na istočnu obilaznicu. Grad Bjelovar treba iz svoje zone, gdje smo procijenili da nam 150 šlepera dnevno prolazi, radimo most i spojne ceste prema našoj zoni u kojoj su Bjelin, Kronošpan, Gašpar i ostali druge velike tvrtke. Dakle, to je isto tako što se tiče komunalne infrastrukture u proračunu za sljedeću godinu. Osluškivali smo naravno i naše mjesne odbore. Svi mjesni odbori, sa svima smo obavili razgovore i više manje su svi zadovoljni sa onim što će dobiti u sljedećoj godini. To će ovisiti naravno i o ITU mehanizmu. Vi znate da je nam odobreno 22 milijuna eura iz ITU mehanizma i mi teoretski imamo sve spremne projekte, tako da bismo možda teoretski mogli pokrenuti sve projekte, već većinu projekata tih sljedećeg godina. Vidjet ćemo koliko će to ovisiti i o izvođačima koji će biti na tržištu. Nije mudro i pametno baš sve odjedanput iskoristiti, jer pitanje je da li uopće imamo građevinsku operativu koja to može sve napraviti. U svakom slučaju, ovaj proračun je prvi u nizu proračuna koji će biti u sljedeće dvije godine, koji ćemo mi kao koalicijski partneri pokrenuti. A dakle, on će ići u smjeru, ono što sam i rekao, 1.200.000.000 kuna infrastrukturnih kapitalnih projekata koji će grad Bjelovar realizirati u sljedećih nekoliko godina. Dakle, ovo je prvi u nizu proračuna i zato nam je strateški jako važan. Vidjeli ste da je kod rebalansa proračuna čak i opozicija nije imala neke ozbiljnije kritike na njega, što, evo, isto tako pohvaljujem i opozicijske stranke, da imaju određene zamjerke, ali te zamjerke su, onako, rekao bih, stvarno u nekim realnim okvirima, što i mi mislimo da je realno gledajući opravdano, određene bojazni, ali ono što sam i rekao i što uvijek tvrdim, mi nikad ne možemo 100% biti sigurni hoće li se nešto do kraja završiti u danim hodogramskim planovima ili ne, ali bitno je da se stvari započnu i da se jednog dana definitivno završe. Dakle, po najgorim varijantama koje imamo, Bjelovarske toplice su svemu tome isplati projekt. Imat ćemo, sad prvo pustiti sve naše stručnjake da, koji rade s nama, da pripreme projekt, da iz, rekao bih, izbruse sve ovo što su
mukotrpno radili zadnjih mjesec i pol dana. Ja očekujem tamo negdje sredinom siječnja prema kraju siječnja da ćemo imati i tematsku sjednicu gradskog vijeća s jednom jedinom točkom, praktički to će biti terme Bjelovar, gdje ćemo donijeti odluku o prijavi projekta.